Hrvatski je narod u 4 godine Drugog svjetskog rata od 1941. do 1945. velikim dijelom proživio u sastavu nezavisne države Hrvatske. Hrvati su višestoljetno težili za svojom državom, a nezavisna država Hrvatska teško da je bila nezavisna, a i njezina državnost, nastavši voljom sila osovine, Kraljevine Italije i Trećeg rajha, zasigurno nije mogla biti ostvarenje sna državnosti, pa se oko toga pitanja i naravi ustaške tvorevine manje više u Hrvatskoj može postići društveni konsenzus, barem u smislu relevantne političke zbilje i aktera koji ih danas u Hrvatskoj čine. Italija je tako bila prisvojila najveći dio hrvatske obale od Zadra do Splita s većinom otoka, a Mađarska opet Međimurje i Baranju. Nijemci, Italijani područje NDH podijelili su na svoje interesne sfere. Nalazimo se ispred Blajburga, malog gradića na austrijsko-slovenskoj granici u saveznoj državi Koruškoj, mjesto sa 4000 žitelja koje sasvim sigurno ne bi bilo posebno poznato zbog tih činjenica, ali sasvim sigurno zbog onoga što se ovdje dogodilo u svibnju 1945. godine ostaje trajno zabilježeno u kolektivnu svijest i memoriju hrvatskoga naroda. Jugoslavenske partizanske jedinice, vođene komunističkom partijom Jugoslavije uz stratešku pomoć Sovjetske crvene armije, u završnici Drugog svjetskog rata na europskom jugoistoku, krajem 1944. i početkom 1945. godine, ušle su u Srbiju i počele postupno prodirati u istočne i jugoistočne krajeve NDH. Blajburška tragedija i kasnije križni putevi su sinonim svega onoga što se ovdje dogodilo. Britanski vojni izvori navode da se sredinom svibnja 1945. godine kroz Sloveniju povlačilo 700.000 ljudi, od toga 200.000 vojnika i 500.000 civilnog stanovništva, u najvećem broju Hrvata. Oni su se najviše okupili na Lojbaškom polju pred Blajburgom. Nalazimo se na spomen obilježju žrtvama Blajburške tragedije. Ovdje se u svibnju svake godine od samostalnosti Hrvatske održavaju komemorativni skupovi, mise za sve poginule pripadnike hrvatskih oružanih snaga, ali i mnogobrojne civile, ženu, djece, starce koji su ovdje ubijeni. Naime, nakon što su mislili predati se britanskim oružanim snagama, Britanci jednostavno toga 15. svibnja predaju jugoslavenskoj armiji koja ovdje bez suda i sudišta po diktatorskom komunističkoj metodi i maniri ubija, zatočuje tolike nevine ljude. Britanski zapovjednici su vrlo dobro znali što će se dogoditi. U ratnim dnevnicima časnika i običnih vojnika može se iščitati predosjećaj da će se dogoditi ono najgore. Za komunističku avnojevsku doktrinu nove jugoslavenske države žrtve su mogle biti samo partizani, razoružani vojnici, civili, žene i djeca, za njih nisu bile žrtve. Hrvatski zarobljenici, oni izručeni iz Austrije ili oni zarobljeni još na slovenskom teritoriju, koji nisu odmah ubijeni, bili su izloženi dugotrajnom iscrpljujućim marševima prema Hrvatskoj, pa odatle jednim krakom prema Bosni i Hercegovini, a drugim prema Srbiji i Makedoniji. Događaj prije 75 godina tako biva kamen spoticanja, pa je jedne godine Hrvatski sabor pokrovitelj komemoracije, druge opet nije. Za jedne je Blajburg najveća tragedija hrvatskog naroda, za druge opet nekakav ustaški pir i revitaliziranje ustaških zločina. Na razmjere zločina nad Hrvatima u svibnju i lipnju 1945. u zemlji gotovo da nije bilo obitelji
koja nije bila pogođena ovom tragedijom. Političari, a ne povjesničari, očito kroje hrvatsku povijest, pa smo i svakodnevno zasipani 41., 45., partizanima, ustašama, a za nevine žrtve koje su po ovim poljima i njihove kosti razasute, očito za njih niko i ne mari.